Karlovački akademski slikar Alfred Fredi Krupa uvršten je u top 50 slikara današnjice, a u svojoj karijeri izlagao je u najpoznatijim svjetskim galerijama. Izdvaja svoje 3 izložbe u Kini, prošle godine u Pakistanu, Sjedinjenim Državama. I ove godine je nagrađivan u svijetu za svoje slikarstvo uz iznimno dobre likovne kritike u Americi i Kanadi. Alfred Fredi Krupa je i na svjetskoj listi slavnih slikara današnjice, a samo tijekom prošle godine izlagao je na jednoj samostalnoj i 20 skupnih u 7 država svijeta. Grad Karlovac i Hrvatska država rezultati njegova rada ne prepoznaju i ni na koji način umjetniku ne izlaze u susret u rješavanju poteškoća. Čovjek očekuje da kad se vaš angažman godinama valorizira u inozemstvu, sad je to već na 6 kontinenata, onda očekujete da je logično da i matični grad i matična država na neki način konkretno i financijski i materijalno pomogne vaš rad, jer bez materijalne potpore je gotovo, to je jasno, ne možete raditi. Morate nabaviti i pribor, znači morate omogućiti slanje radova, recimo kad šaljete jedno ulje na platnu, morate njega staviti u posebnoj kutiji, boksu, kurirom, a takvi troškovi su iznimno veliki. Akademski slikar Alfred Fredi Krupa izlagao je do sada na svim kontinentima, ali u svom rodnom gradu još uvijek nema atelje. Istodobno u najužem centru Karlovca zjape prazni prostori koji se mogu preurediti ili prilagoditi takvoj potrebi. Ne, ja nemam ateljeja, ja sam do 2010. godine bio podstanar prvo kod svoga djeda, onda kod mojih roditelja. Međutim, nakon 2000. godine sam deložiran sa svojom velikom obitelji i od onda selim se kao podstanar i nemam pitanja ateljeja. Ja sam gradu Karlovcu podnio molbu koja je ustanovila da je u njihovom nerješenju o dodjeli stana ili ateljeja, nego odgovor na moju molbu da je to osnovano temeljem uvida u moje djelovanje koje nije nepoznato, ali su zaključili da mi nemaju stanova i točka. Nakon toga više nikada mi nisu ništa odgovorili. Nažalost, sličan odnos prema umjetnicima je i u cijeloj državi, uz časne iznimke, a sve to pridonosi neprepoznatljivosti hrvatskog slikarstva u svijetu. Smatram da je hrvatsko slikarstvo jako malo prepoznato u inozemstvu. Ja gdje god dođem i s kim god sam razgovarao, skoro pa da ne poznam niti jednog slikara koji danas djeluje. To naravno nije točno. Ima ljudi koji rade vani i koji su poznati vani. Ja ih osobno znam, ali globalno gledajući i na razini šire populacije praktično niko ne zna za hrvatsko slikarstvo, osim tih nekih pojedinaca koji se naravno ističu, što je žalosno i to nije situacija koju može riješiti jedna osoba ili dvije, to ne može riješiti niti jedna udruga. To je jedna stvar koju moramo analizirati, s njom se suočiti i vidjeti šta možemo to učiniti. Poznato je kako muze zašute kada umjetnik nije zadovoljan. To se neće dogoditi karlovačkom akademskom slikaru Alfredu Frediju Krupi, jer ima još tako mnogo toga izreći svojim slikarstvom. A ostaje i nada da će karlovačka lokalna zajednica prepoznati potrebe svih umjetnika svoga grada, pa tako i njegove.